Kako su ljudi zapravo svjesni da krše autorsko pravo? Svijest osoba o kršenju autorskog prava ipak puno veća i kršenja je danas manje. Ali tu su socioekonomski čimbenici kao što je porast BDP-a. Kako to izgleda kad se dokazuje ili se tuži za nekakvu povredu autorskog djela? Ta kultura suđenja je još uvijek izrazito popularna, sudovi su dostupni. Sudski postupci ne koštaju tako puno kao u drugim zemljama, pogotovo u Americi i tako dalje. Evo, uskoro će godinu dana da smo uveli euro, imali smo, u euro smo ušli sa malim mini skandalom, da to tako nazovem. Bila je ona kad je bio na natječaj za kako će izgledati kovanica, pa je bila ona kuna koja je ispala na kraju skopirana. Ne moramo odmah oko svega završiti na sudu. Iako je on supotpisan kao autor, ali to je isto kršenje autorskog djela ako se bez njegovog znanja još neko... Da, zato što on nije dao odobrenje da još netko intervenira u taj scenarij. Znači, opet, autor je kod nas taj koji određuje na koji će se način iskorištavati njegovo ili njezino autorsko djelo. Smatra se da autorsko djelo koje je nastalo radom za poslodavca ili po narudžbi pripada, znači, poslodavcu ili tome. Naručitelju, to je velika razlika u odnosu na prije. To mora biti sadržaj koji je zakonito stečen, znači ne možete vi ukrasti nekome sadržaj.